Dobra večer, poštovani gledatelji, pratite vijesti mreže TV Zagreb. Bjelovarsko-bilogorski župan Damir Bajs i gradonačelnik Bjelovara Dario Hrebak potpisali su sporazum o suradnji na projektu studentskog doma. Projekt je to kojim bi se zgrada bivšeg Bjelovarskog doma učenika prenamijenila u studentski dom i tako se stvorili preduvjeti za daljnji napredak veleučilišta u Bjelovaru. Iako Bjelovarsko veleučilište ima dopusnice za izvođenje 3 preddiplomska stručna studija, i to mehatronike, računarstva i sestrinstva, nema ono najbitnije – studentski dom. Rješenje tog problema ponudili su Bjelovarsko-bilogorska županija i grad Bjelovar, čiji su čelnici potpisali sporazum o suradnji na projektu Bjelovarskog studentskog doma. Ono što želimo da potpisamo ugovora, omogućimo u konačnici da ovaj stari đački dom pređe u vlasništvo grada Bjelovara i temeljem sporazuma županija će povući svoj zahtjev za darovanje resornom ministarstvu imovine, a grad Bjelovar će dati zahtjev da se ovaj prostor preuredi i prilagodi potrebama studentskog doma kako bi se, dakle, kroz taj europrojekt mogao riješiti pitanje smještaja studenta. Dobijemo jedno brzo, optimalno, rekao bih, rješenje koje definitivno Bjelovar pretvara u studentski grad još snažnim koracima nego što je to bilo do sad. Mi trenutačno sada imamo između 750 i 800 studenata u gradu Bjelovaru. Ukoliko evo, ovo sve obnovimo, riješimo pitanje ovog objekta, a vidite da je objekt, što je stvarno županiji treba služiti na čast, u dobrim uvjetima, dakle ne treba tu neka velika ulaganja, više dotjerivanje unutarnje. Što se tiče vanjskog uređenja, dakle ova zgrada nije pod zaštitom, mi imamo projekt gotov, 5.300.000 kuna vrijedan, koji ćemo prijaviti u 9. mjesecu na Fond za energetsku učinkovitost. Veleučilište se i dalje razvija, trenutno je u postupku reakreditacija. Jedan od velikih nedostataka prethodne prije 6 godina bio upravo nedostatak studentskog doma i na ovaj način, evo, još jednom zahvaljujemo što ćemo to sigurno u dogledno vrijeme i riješiti. Veleučilište planira u skorije vrijeme, osim ova 3 preddiplomska stručna studija, otvoriti i 2 specijalistička studija i na taj način bi stvarno naš grad i županija postali studentski. Na mladima svijet ostaje i nam je u cilju interesu da privlačimo, kao što vidite i po našim stipendijama, sve bolje studente. Znači, stipendiramo izvesnost, ne osrednjost. Inače, projekt studentskog doma trebao bi se realizirati za nešto više od godinu dana, a projekcije su kako bi u njemu smještaj moglo naći do 75 studenata. Nastavljaju se radovi na energetskoj obnovi zgrade Sisačko-moslavačke županije u Sisačkoj Rimskoj ulici. Naime, župan Ivo Žinić je s izvođačem odabranim temeljem provedenog postupka javne nabave potpisao ugovor o nabavi radova energetske obnove. Na zgradi Sisačko-moslavačke županije u Rimskoj ulici već je obavljen dio radova na energetskoj obnovi. Uloženo je zajedno sa fondom i Sisačko-moslavačkom županijom 1.475.000 u izvedbu vanjske termoizolacijske opne građevine, dakle prohodne te krovne površine i stolarije. Tada smo zamijenili kompletno prozore. Zatim također smo kroz energetsku obnovu izvršili promjenu grijanja, zamjenu postojeće kotlovnice na, koja je bila na lož ulje, na pelete. Uskoro bi trebali započeti radovi na postavljanju nove fasade, a u planu su i radovi na izolaciji podruma. Evo ovim zadnjim zahvatom gdje će se obnoviti fasada i izolirati podrum, mi ćemo završiti kompletno obnovu i energetski potpuno zaštititi našu zgradu. Ukupna ulaganja sa ovim današnjim ugovorom, a današnji ugovor je 858.812.000, je 2.272.000. Od toga Sisačko-moslavačka županija je uložila 636.000, a ostali izvori, kao što su, dakle, fond i ministarstvo gospodarstva, je 1.637.000. Ovim ugovorom imat ćemo potpuno, dakle, energetski učinkovitu zgradu u Rimskoj 28. Izvoditelj radova je tvrtka iz Sinja. Imamo niz ovakvih ili sličnih projekata na više stambenih zgradama, na domovima zdravlja, bolnicama, svukuda. Tako je, drago mi je da smo to potpisali i da ćemo izvršiti i ispoštovati naš ugovor. Početak radova očekuje se za 20 dana,
a rok za završetak radova je do 31. listopada. U povodu obilježavanja blagdana Svetog Florijana, zaštitnika vatrogasaca u velikom kabinetu gradske vijećnice, gradonačelnica Siska Kristina Ikić-Baniček i zamjenik gradonačelnice Marko Krička ugostili su sisačke vatrogasce. Uz predsjednika vatrogasne zajednice grada Siska prijemu su nazočili predsjednici 18 dobrovoljnih vatrogasnih društva s područja grada Siska i predsjednici dvije sisačke postrojbe. Da su sisački vatrogasci, njih sve ukupno 1870, od iznimne važnosti za sigurnost stanovnika Siska, podsjetnik je bio i prijam u gradskoj vijećnici, a u povodu obilježavanja Svetog Florijana, zaštitnika vatrogasaca. Iznimno sam ponosna što grad Sisak, osim tradicije vatrogastva duge preko 150 godina, ima velik broj DVD-a i što, evo, kako su naznake, izgleda da će ove godine dobiti još jednog. Sve je to, znači, osigurač da se građani osjećaju sigurno, ne samo kada su elementarne nepogode kao što su poplave u pitanju, nego i kada su bilo kakve nevolje. Posebno raduje, istakla je sisačka gradonačelnica, što se privode kraju projekti važni za sisačko vatrogastvo. Od početka izgradnje spremišta DVD-a Topolovac pa do, evo, u suradnji sa javnom vatrogasnom postrojbom i nabava još jednog navalnog vozila, ljestve smo riješili, znači polako rješavamo sve prioritete, a sve sa ciljem, dakle, da vi prilikom obavljanja svojih dužnosti i svojih obaveza budete maksimalno kvalitetno opremljeni i da se i vi osjećate sigurno, ali i da se mi osjećamo sigurno jer ste vi opremljeni. Te suradnja grada i sisačkih vatrogasaca dobra, te da grad poštuje financijske obaveze prema vatrogasnoj zajednici, potvrđuje i predsjednik vatrogasne zajednice grada Siska. Jer bez vaše podrške, bez vaših pomoći, vjerojatno svi naši ciljevi koje mi i želimo i trebamo ostvariti ne bi bile moguće. Moram kazati da grad Sisak, uvijek to volim kazati, je jedan veliki grad za vatrogastvo, jer redovito sredstva koja dobivamo u godinama koje su iza nas i koja su u ovoj godini, znači redovita su i za ovu godinu i za prošlu godinu, znači grad Sisak je osigurao 1 milijun kuna. O važnosti vatrogastva u Sisku govori i podatak kako su sisački vatrogasci lani u 576 intervencija spasili imovinu vrijednu gotovo 14 milijuna i 300 tisuća kuna. Već ove godine bilježe 229 intervencija. Dobrovoljna vatrogasna društva oduvijek su bila omiljena okupljališta mještana svih dobnih struktura, nositelji sigurnosti u manjim mjestima. U dobrovoljnim vatrogasnim društvima ljudi su se uvijek rado okupljali i bili su dio sustava zaštite i spašavanja. Podsjetimo i kako je tradicija vatrogastva u Sisku duga pune 154 godine, jer Sisak je svoje dobrovoljno vatrogasno društvo imao kao drugi grad u Hrvatskoj. 10 novljanskih udruga iz područja kulture ove godine ostvarilo financijsku potporu grada za financiranje 11 projekata, koje će grad financijski pomoći sa 170 tisuća kuna. U novljanskoj maloj vijećnici gradonačelnik Marin Piletić potpisao je ugovore s udrugama koje su ostvarile financijsku potporu grada. Grad Novska ove će godine sa 170 tisuća kuna financijski pomagati gradske udruge iz područja kulture. Među kulturnim udrugama koje su dobile financijsku pomoć grada je i Kut Kolo iz Starograbovca. Ove godine Kut Kolo obilježava 40 godina postojanja i ova sredstva će nam uveliku pomoć da to održimo na najbolji način. Ove godine nam uz goste kulturno-etnička društva dolazi i tamburaški sastav Najbolji hrvatski tamburaši. S predstavnicima kulturnih udruga koje su ostvarile financiranje svojih projekata novcem iz gradskog proračuna, gradonačelnik Novske Marin Piletić potpisao je ugovore o dodjeli odobrenih sredstava. Tu su redom naša kulturno-umjetnička društva, društvo likovnih autora, naši filatelisti, Novljansko akademsko društvo, Ogranak Matice Hrvatske u Novskoj te Udruga žena Iskra Novska. Potporu grada ostvario je i Novljanski ogranak Matice Hrvatske, iako ne u iznosu koji su tražili. Mi smo ovim projektom dobili 5 tisuća
Zahvaljujemo na tih 5000, tražili smo 10, tako da smo sad u velikoj gabuli. Nešto imamo od županije sredstava, kao što ga gradonačelnik veli, nešto smo pribavili. Inače, Novska je i ove godine nastavila s većim izdvajanjima za kulturu, iako je završila Europska godina kulture. Mi smo zaista već i prošle godine, kada smo se uključili u Europsku godinu kulture, izdvojili zaista značajne iznose za kulturu. Gradonačelnik je podsjetio kako je grad prošle godine izdvojio dosta novca za projekte vezane uz kulturu. U prošloj godini započeli sa dugo očekivanim našim muzejskom postavom zbirke Sajko, da se u prostorijama Pučkog otvorenog učilišta radi prvi stalni postav muzeja grada Novske, da sufinanciramo zaista značajne iznose u obnovu naše kulturne i sakralne baštine. Osim toga, obnovljena je i zgrada koja je bila prva općina, u kojoj je sada poduzetnički inkubator Sisačko-moslavačke županije. Pokrenuta je izrada projektne dokumentacije za obnovu drvene graditeljske baštine u Staroj Subotskoj, a provedena su i arheološka istraživanja na iskopinama kod crkve Svetog Luke. Svim tim ulaganjima zadovoljni su i ljudi koji rade u kulturnim udrugama. Gradonačelnik Piletić na kraju je dodao: pokrenuli smo obnovu kulturne baštine, ulažemo značajna sredstva, onda vam to dovoljno govori koliko smo uložili da obnovimo i tradiciju i da čuvamo to što nam je od naše kulture ostalo u gradu Novskoj. Akademiku doajenu hrvatske geologije Milanu Heraku, štovatelji njegova djela i predstavnici žumberačkih udruga podigli su na njegovoj rodnoj kući u Brašljevici, žumberačkom selu neposredno uz hrvatsko-slovensku granicu, spomen ploču, te mu i na taj način odali počast za sve što je učinio za hrvatsku znanost, za svoju domovinu. Znanstvenik, član Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti Milan Herak bio je predavač na više fakulteta, uvodio nove kolegije, osnivač je poslijediplomskih studija na Prirodoslovno-matematičkom fakultetu. Publicirao je veliki broj znanstvenih radova i rasprava i na taj način pridonio afirmaciji hrvatske geologije u svijetu. Objavio je preko 200 znanstvenih radova koji obuhvaćaju problematiku od istraživanja fosilnih vapnenačkih alga, stratigrafije trijasa, geologije krša do geotektonike. Bio je glavni urednik knjige Karst od 1972. godine. Dobitnik je brojnih nagrada, od nagrade za znanost Ruđera Boškovića 1968. godine do odlikovanja redom Danice Hrvatske slikom Ruđera Boškovića 2012. godine. Preminuo je u dubokoj starosti u Zagrebu 26. travnja 2015. godine. Spomen ploču su otkrili gradonačelnica Ozlja Gordana Lipšinić i akademikov nećak, također znanstvenik Janko Herak, koji je rođen u istoj kući u Brašljevici. Sa obitelji Herak, dakle, se kao obični smrtnici srećemo već jako dugo ili od najranije dobi. A onda kad u ulozi koju imam privilegiju i čast obavljati, onda sam se sretala preko društva Žumberak i preko gospodina Šintića i njihove inicijative da sve to obilježimo. I tako, kao što je gospodin Šintić rekao, u Ozlju smo imenovali ulicu akademika Milana Heraka i jako se s tim ponosimo. Pomen ploču je blagoslovio biskup Nikola Kekić. Škopljem ovom svetom vodom blagoslivo se ova spomen ploča u čast naša akademika Milana Heraka, u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Biskup Kekić je istaknuo kako su baš iz ove kuće potekli brojni znanstvenici koji su svojim radom zadužili i ovaj žumberački kraj, ali i domovinu Hrvatsku. Znači da je ova obitelj, kad se gleda po tim znanstvenicima koji su tako visoke škole završili, sigurno u Hrvatskoj nemaju premca. To sam to postiguran. Da bi iz jedne obitelji, jedne kuće toliko odličnika proizišlo, nema toga primjerka. Tako da smo onda ponosni i vi stariji prenosite na svoje mlađe to, taj ponos i diku, jer
da treba imate radi čega biti ponosni. Prigodna svečanost otkrivanja spomen ploče velikom žumberačkom sinu, akademiku Milanu Heraku, podsjetila je i na vrijeme kada je ovaj kraj imao veliki broj stanovnika, dok danas tu žive malobrojni i pretežito stariji žumberčani. Grad Zagreb za učenike i studente slabijeg imovinsko-socijalnog statusa dodijelio je vrijedne stipendije. Stipendije se dodjeljuju temeljem odluke o stipendiji Grada Zagreba za učenike i studente slabijeg socijalnog statusa koju je donijela Gradska skupština. Ove godine stipendiju je dobilo 30 učenika, 30 studenata i 3 studenta poslije diplomskog studija. U Zagrebu su dodijeljeni ugovori o stipendiranju učenika i studenata. Iznos stipendije utvrđen u visini 35% za učenike, 50% za studente i 60% za studente poslije diplomskih studija, prosječne neto plaće u Gradu Zagrebu, za razdoblje od siječnja do kolovoza 2018. godine. Ugovore je podijelio prvi čovjek Zagreba, zajedno sa svojim suradnicima. 12. puta zaredom danas smo dodijelili 30 stipendija za učenike, 30 stipendija za studente i 3 stipendije za doktorande, odnosno studente poslijediplomskih znanstvenih studija, upravo za one učenike i studente i doktorande koje dolaze iz socijalno ugroženih obitelji. Vjerujemo da će im ova stipendija, gradonačelnik je rekao da ona skromna, ali ona je zapravo u svome iznosu jako obilna i radi se o stipendijama. Grad Zagreb inače ima stipendije koje su najizdašnije na razini Republike Hrvatske i mi vjerujemo da će upravo uz pomoć tih stipendija svi naši učenici i studenti uspješno završiti svoje školovanje. Jedna od studentica nam je otkrila koliko za nju znači ova stipendija. Ovi novci su jako dobar poticaj, stvarno jesu dobar poticaj za nas studente, jer kad čujem kako neki drugi iz drugih gradova dobivaju stipendije koje se ne mogu nazvati stipendijama, jer te stipendije ne mogu ni pokriti ni njihove troškove studentskog doma ili učeničkog doma. Ja sam prezahvalna za ovu stipendiju s kojom ja mogu biti neovisna od svojih roditelja. Nakon fakulteta Lucija Vidaković planira ostati u Lijepoj našoj, jer kaže da posla ima. Da, naravno, uvijek ostajem u Hrvatskoj. Hrvatska je super i u Hrvatskoj stvarno ima posla ako se stvarno potrudi i želi se naći. A ne smijemo odlaziti iz Grada Zagreba i iz Hrvatske općenito, ne smijemo odlaziti jer ko će onda raditi na Hrvatskoj? Od školske i akademske godine 2007. i 2008. Grad Zagreb je sveukupno dodijelio 526 stipendija za 255 učenika, 268 studenata i 3 za studente poslije diplomskog studija slabijeg socijalnog statusa. Povodom obilježavanja Međunarodnog dana obitelji organizirana je obiteljska olimpijada. Ova manifestacija održana je prvi put na Zagrebačkom bundeku u organizaciji Crvenog križa Zagreb i uz potporu Grada Zagreba. Natjecatelji su korisnici poludnevnog boravka i osobe s intelektualnim te mentalnim poteškoćama. Crveni križ Zagreb po prvi put organizira obiteljsku olimpijadu na bundeku. Riječ je o natjecanju njihovih korisnika s intelektualnim i mentalnim teškoćama. Natjecanju je prisustvovala i zamjenica zagrebačkog gradonačelnika Olivera Majić. Prva olimpijada za koju vjerujemo da će biti postati tradicionalni događaj, odnosno okupljanje naših sugrađana koji imaju određene poteškoće, a u skladu sa civilizacijskim načelima Grad Zagreb skrbi o svakom svom pojedincu, prije svega unutar njegove obitelji, a onda i o pojedincima koji se trebaju realizirati, jer u Gradu Zagrebu uistinu svi imaju svoje mjesto. Pa ovdje se radi konkretno o programu koji koristi više od 70 naših korisnika, osoba sa intelektualnim teškoćama. Natjecanje obiteljske olimpijade održava se povodom Međunarodnog dana obitelji, koji se obilježava još od 1994. godine. Povodom Svjetskog dana obitelji koji obilježavamo 15. svibnja, mi smo malo uranili, ali u svakom slučaju cilj je povezivati. Ono što je misija Crvenog križa, povezivanje, tako i mi želimo stvoriti ovdje jednu veliku obitelj koju imamo zajedno sa našim Gradom Zagrebom i našim korisnicima programa poludnevnog boravka i psihosocijalne podrške omogućiti malo veselja. Kako je natjecanje osmišljeno, objasnio je ravnatelj Crvenog križa Zagreb. Biće društvene igre, dakle nisu ovoga nikakve ozbiljni sportovi, u svakom slučaju ono u skladu sa mogućnostima naših korisnika. Znači, korisnici su raznih stupnjeva oštećenja
intelektualnih i sukladno njihovim sposobnostima mi smo danas prilagodili program. Očekivanja su da se prije svega svi zajedno dobro ovdje zabavimo, da nam se korisnici ovdje osjećaju ugodno i da do godine budemo opet ovdje. Nije važno tko će biti najbolji, važno je sudjelovati i dobro se zabaviti. Svjetski festival animiranog filma AnimaFest Zagreb od 1972. godine promovira umjetnost animiranog filma, kako domaćeg, tako i svjetskog. A ove godine održat će se 29. put, te će prikazati više od 400 animiranih filmova iz 45 zemalja. Ljubitelji animiranih filmova zasigurno jedva čekaju lipanj kada će Zagreb na 5 dana, točnije od 3. do 8. lipnja, postati centar animiranog filma u Hrvatskoj, u kojem će se održavati 29. AnimaFest Zagreb, koji u glavni grad Hrvatske dovodi najveća umjetnička postignuća i slavna imena globalne animacije. Ovogodišnja tema je animirani film i likovne umjetnosti. Naš umjetnički direktor Daniel Šuljić osmislio je bogat program. Imaćemo čak 5 programa u kojima ćemo moći gledati filmove animirane koji su posvećeni doista likovnim umjetnostima u najširem smislu. Slikarstvo inspirirani doista umjetnicima, različitim umjetničkim stilovima. Imati ćemo 4 programa kratkih animiranih filmova i jedan program koji će biti zapravo dugometražni animirani igrani filmovi. Od ukupno 1800 prijavljenih filmova iz rekordnih 86 zemalja svijeta, 46 ih je odabrano u središnje veliko natjecanje kratkometražnog filma. Predvodi Francuska s 13 filmova, dok se Hrvatska može pohvaliti s 3 filma. Zapravo je to jako velika brojka. Ako znate da je za natjecanje, veliko natjecanje kratkometražnog filma konkuriralo 800 filmova iz cijeloga svijeta, onda je činjenica da su 3 hrvatska filma ušla u to natjecanje nama jako puno znači, zbog toga što je prekrasna promocija za našu animaciju, prilika da gosti iz cijeloga svijeta vidite filmove i da se oni na taj način također promoviraju ovdje. Osim što imamo 3 filma u velikom natjecanju kratkometražnog filma, a to su filmovi Petre Zlonoge, jedan od mnogih, film Udahnut život Ivane Bošnjak i Tomasa Johnsona i Pad Rima, koji je zapravo zanimljivo hrvatsko-mađarska koprodukcija. Mi smo jako ponosni na 2 studentska filma u natjecanju studentskog filma za koje je također bilo preko 800 prijava. Tako da je to veliki uspjeh za naše animatore, kako one etablirane, tako i ove mlade koji nam tek dolaze. Imamo i 20 hrvatskih filmova u natjecanju hrvatskog filma, a hrvatski filmovi su našli svoje mjesto i u natjecanju filmova za djecu, u kojem su 3 hrvatska predstavnika. Ove godine na AnimaFest Zagreb dolazi i veliki broj svjetski poznatih reditelja povratnika. Održat će se i natjecanje studentskog filma AnimaFest Open Air te AnimaCikl, animirana biciklistička karavana Gornjim gradom u sumrak, koji predvode tricikli opremljeni uređajima za pokretnu projekciju. Kao i svake godine, Svjetski festival animiranog filma prije samog festivalskog tjedna dovodi i neka događanja po gradu. Tako već tradicionalno održavamo 2 vikenda uoči samog festivala. Imamo open air, otvorene projekcije pod naravno lijepim nebom. Nadamo se da će nas vrijeme podržati. I vozimo naš tradicionalni po 3. puta AnimaCikl. To je jedna animirana vožnja Gornjim gradom, prolazit ćemo i kroz tunel Grič kao i prošle godine, pa pozivamo sve mlade i stare koji se naravno žele rekreirati, koji žele voziti jednu specijalnu turu biciklama po Gornjem gradu, koji će na kraju završiti sa naravno projekcijom na otvorenom ljetnom kinu Gradec, gdje ćemo gledati i animirane filmove, a možda pripremamo i još jedno iznenađenje, jednu predstavu. Osim natjecateljskih programa, AnimaFest će publici ponuditi i brojne tematske, popratne i posebne programe i događanja, a po prvi puta održava se i natjecanje VR animacije, te brojni programi za djecu i mlade, masterklasovi te izložbe. Za ovogodišnju festivalsku špicu AnimaFest Zagreb zaslužna je švicarsko-hrvatska autorica Mihaele Miller, dok je špica popraćena glazbom Hrvoja Štefotića. Došli smo do kraja današnjih vijesti. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Ostanite s nama i pogledajte još vremensku prognozu. Želim vam ugodan vikend.